uvijek je lijepo vidjeti kada zajedno sviraju otac i njegovi nasljednici. Tako je i u ovom slučaju. Otac je učenik i iz legendarne škole harmonike pokojnog Miće Ivanovića. Osvajao brojne nagrade na harmonikaškim natjecanjima, a njegovi sinovi pod budnim okom njihovog oca su na odličnom putu da postanu veliki umjetnici na svom instrumentu. Dame i gospodo, tata Žare i sinovi Radiša i Vasilije Blagojević.